Ja vas sve lijepo pozdravljam, zahvaljujem se naravno na dolasku na konferenciju za medije. Današnja tema konferencije za medije, kao što i sam naslov gore kaže, koliko zaista iznosi javni dug Republike Hrvatske. Mi kao Hrvatska demokratska zajednica, organizacija Osječko-baranjske županije, želimo upozoriti kako ne postoji transparentnost financija po pitanju rezultata upravljanja javnim dugom Republike Hrvatske, niti postoji strategija upravljanja javnim dugom za predstojeće razdoblje. Prema našem izračunu projekcija, porast javnog duga Republike Hrvatske kroz ovih 4 godine je porastao ukupno toliko da je zbroj u ove 4 godine veći nego zbroj sviju godina od samostaljenja Republike Hrvatske do dana mandata ove nove vlade. Što dovodi do pitanja kako je moguće da tako veliki dug porasta, a da 16. kvartal zaredom BDP nam pada. Kako ovi zaključci ne bi bili doneseni samo pred našim neslužbenim predviđanjima, traži u Ministarstva financija drugih predstavnika aktualne vlade Republike Hrvatske da se očite od vama po nama ključnim pitanjima za upravljanje javnim financijama. Nešto o javnim financijama i više nešto o njima će vam reći i gospodin Bruno Dernaj, inače predsjednik Povjerenstva za financije i doktor ekonomskih znanosti. Bruno, izvolite. Hvala. Dakle, na početku mandata aktualne vlade, zaključno sa krajem 2011. godine, javni dug Republike Hrvatske prema godišnjaku Ministarstva financija iznosio je 155,9 milijardi kuna. Predviđamo da će do kraja mandata, dakle koncem 2015. godine, on premašiti iznos od 300 milijardi kuna. Dakle, tijekom samo 4-godišnje vladavine aktualne vlasti, javni dug Republike Hrvatske porasti će gotovo jednako onoliko koliko je porastao od proglašenja neovisnosti Republike Hrvatske 1991. godine do trenutka preuzimanja vlasti aktualne vlade Republike Hrvatske, to je s konca 2011. godine, što je vremensko razdoblje od 20 godina. Službena projekcija javnog duga Republike Hrvatske za 2015. godinu trebala je, pored smjernica za upravljanje javnim dugom, strukture državnog javnog duga, prikaza dospijeća javnog duga i još mnogih vrijednih podataka biti sažeta u krucijalnom dokumentu strategiji za upravljanje javnim dugom Republike Hrvatske, koja za aktualno razdoblje ne postoji i nije izrađena. Naime, posljednja strategija za upravljanje javnim dugom Republike Hrvatske bila je izrađena još za vrijeme vladavine prethodne vlade i to za razdoblje od 2011. do 2013. godine. Dakle, Ministarstvo financija aktualne vlade u cjelokupnom dosadašnjem mandatu nije izradilo niti objavilo strategiju upravljanja javnim dugom Republike Hrvatske za aktualno razdoblje, niti u vlada kako stvari stoje od njih potražuje. A sada će vam zaključno reći gospodin Ivan Anušić. Evo, slijedom ovog sve što smo čuli, slijedom ovog što ovdje vidimo, što na neki način prikaz problema Hrvatske koji će se prije ili kasnije očitovati, ali se nadam da se neće očitovati kao grčki scenarij. U Hrvatskoj je postavljeno pitanje koliko iznosi službena projekcija javnog duga Republike Hrvatske za 2015. godinu, iz kojeg razloga nije izrađena, znači drugo pitanje, iz kojeg razloga nije izrađena i ne postoji strategija za upravljanje javnim dugom Republike Hrvatske za aktualno razdoblje. Ovo pitanje postavljamo ministru financija, gospodinu Lalovcu i premijeru Republike Hrvatske, gospodinu Milanoviću. Hvala lijepo, ako ima nekakvih pitanja, slobodni smo za odgovoriti. Evo, ima pitanja. Je li to zapravo znak da je Hrvatska ušla u stadij dužničkog ropstva? Možemo reći da javni dug se može ogledati u dva potpuno različita pogleda. Prvi pogled je taj da se javni dug može gledati kao dužničko ropstvo, a s druge strane opet na javni dug se može gledati kao priliku za određenu investiciju. Dobro znamo da u posljednje vrijeme investicija u Republici Hrvatskoj baš i nema, a sukladno tome javni dug jako raste. Naša aktualna vlada kao najveći problem javnog duga Republike Hrvatske ističe autoceste, odnosno hrvatske autoceste koje su izgrađene uz pomoć javnog duga, a zapravo one su najbolji i vjerojatno najisplativiji projekt koji je financiran javnim dugom, što znači da su autoceste zapravo napravile i direktne i indirektne prihode u državni proračun, direktne putem naplate autocestarine, a indirektne povećanjem i poboljšanjem turizma.